Я сам Дюлан, разум из Уганды, и имам 10 год на. Додо сам со Кампал. Додо сам из Уганды, пригод на там. Не ми бете школу научити хрватски язик. Не волим школу. Телес не ми е најбој предмет у школу, јер ми е забаван и немамо тести. Jel se sjećaš kako ti je bilo prvi dan? Kad si ušao u školu? I sve mi je bilo drugačije, sve šute ko da su negdje, moraju šuti ko da su zaćepili usta. U početku je bilo dosta teško. Moj loš engleski i njegov loš hrvatski su bili odlična kombinacija. Međutim, ima djece koja su odmah priskočila u pomoć, znaju super engleski i pomagali su mu oko tih osnovnih stvari. I vremenom je sve to išlo sve bolje i bolje. Dali smo nekakve knjige, počeo je od osnovnih stvari, kao da je prvi razred, učenje slova, riječi. Ja sam bio u školu kad spavam tamo, ali nikad nije bio dosad ovdje. Ovdje sjediš na satu, šutite. Ovdje se boje, svi samo šute. Samo ovdje ima do 8 nazad, tamo ima 7 nazad. Sve ne volimo su matematike i hrvatske. U školu smo bili samo dva žene, jer tamo imali su nekakvi profesori, uopće oni nisu izgleda kao profesori. Ne znam napisati na proču i nikad ne smije Isuse i ne smiješ pričati Uganda. Znači, prva, druga, treća, četvrta. Ja sam tri. Sjo. Tri, četiri. Prva, druga, treća, četvrta. Ne, jer onda sam samo left left. E, sad sam ja bolje. Nisi bolje, jer nisi to... Ništa ne valja. Ništa ne valja. Šta ne valja? Ja valja. Kad dobijem jedan bez veze, tamo što mi je bio zanimljivo, tu kad dobiš jedan, to znači da manješ tvoje ocjene, pa tamo umjesto jedan dobiš batinu, pa to mi je bolje, dobijem batinu umjesto jedan. Ja bi da uvijek nekako tako škorije, uvijek učim da je presamo, samo to mi sad dobijem. U gradu je bolje živjeti od toga. Možete uvijek kriti na moj kada god hoćeš, samo ako ćeš vidjeti snijeg. To moraš na televiziju. Ili ima umjeti na snijeg. Kad sam prvi put vidio snijeg, bilo mi je super. I prije ko poslije dva dana mi je bilo dosadno. Ja bih bio pjevač ili plesač ili da igram koče. Ali čekajte. Kako možeš mi pitati taj pitanje? Malo mi je, ne razumijete, malo mi je ovaj... Golub. Ne mogu ponoviti da ću je predstaviti, taj ne radi jedan pot bacio u smeću.